Dobar dan, hvala vam svima na dolasku. Još jednom se ispričavam svima što sam kasnio, bilo je nekih problema sa letom i sa dolaskom. Tema današnje konferencije je naravno energetika, energetska kriza. Također spomenut ću da evo baš jučer je bila sjednica odbora ITRE u Europskom parlamentu, dakle odbora za industriju, istraživanje i energiju. To je malo kasnije, osvrnut ću se i na to. Ono što je problem kod nas u Hrvatskoj, a to se pogotovo vidi na ovom što se događalo oko INE, koju smo toliko puta komentirali, koju gradu već desetljećima, jednostavno nedostatak odgovornosti. Lopovi naprave nešto, ljudi koji nisu kompetentni, sposobni za nešto, naprave ogromne greške, kriminal, odgovornosti za to ili nema, ili kasno stigne, ili je mala, i zato smo eto jednostavno tu gdje jesmo. Već mjesecima upozoravam da ovakav pristup sankcije prema Rusiji neće zapravo dovesti nigdje nego do siromašenja i uništenja ne samo Hrvatske nego i cijele Europe. Dakle, zamislite kad odjedanput izgubite ogroman dio energije koji pokreće vaše automobile, grije vaše stanove, pokreće vašu industriju. To vodi u pad potražnje, potrošnje, svega. Dakle, to je jedna jako loša situacija koju bi svaki premijer ili predsjednik htio izbjeći. Međutim, upravo to sami sebi činimo. PIXSELL je rekao da treba ove sankcije, Vašington je rekao da treba ove sankcije i hrvatska vlada jednostavno se ponaša kao žaba iz one narodne izreke o žabi i konju. Dakle, vidjela žaba da se konj potkiva pa je ona dignula nogu. Samim zato što je nešto rekao PIXSELL ili Vašington ne znači da je to dobro za nas. Dakle, mi moramo gledati Hrvatsku, narod koji živi ovdje, kako će on preživjeti ne samo ovu zimu 2022. na 2023. nego i onu 23. na 4. i tako dalje. Oni nikakvih rješenja konkretnih zapravo nemaju. Evo, vraćam se na taj nesretni odbor gdje je dominantna misao jednostavno bila kako uštediti energiju, kako manje trošiti. Štednjom nećemo riješiti ovu krizu koja je nastala. Nešto se malo ispominjalo i o tome da eto, će se možda zamrzavati neke cijene, ali kao ako, o tome će te govoriti predsjednice komisije negdje u drugoj polovici ovog mjeseca. Do tada će već brojni građani upasti u velike probleme, dakle dok Europa tradicionalno nešto riješi, već će biti daleko prekasno, a vjerojatno će mjere same po sebi biti premale. Htio bih također reći da ovih dana također vidimo raspravu, pogotovo od strane bivše vlasti SDP-a, protiv HDZ-a da su kao oni krivi. Međutim, sjetit ću vas da je upravo SDP bio taj koji je počeo devastaciju INE. Prodajom bijelih noći za kikiriki su prodane za vrijeme bijeli Linića i te njihove prve vlade. To se poslije nastavilo sa Sanaderom i danas smo tu gdje smo. Dakle, odgovornost tu je podijeljena. Cijele te strukture, ako želimo dostojanstveno živjeti, ako se ne želimo smrzavati, ako ne želimo imati ogromne račune, ako ne želimo da nas pljačkaju, treba jednostavno pomesti i ukloniti i moraju doći ljudi kojima je interes Hrvatske na prvom mjestu, a ne interes nekakvih birokrata tamo iz Brisela koji, vjerujte mi, sami ne znaju što rade, što govore i oni dobivaju instrukcije od lobista. Evo, samo ću vam pročitati, napravili smo istraživanje kolike su cijene i plaće u Belgiji, Mađarskoj i Hrvatskoj. Znači, minimalna plaća u Belgiji je 12.000 kuna, u Mađarskoj 3.750, u Hrvatskoj litra ulja u Belgiji iznosi 18,5 kuna, u Mađarskoj 10,80, u Hrvatskoj 18. Idemo dalje na šećer, u Belgiji je 4,40, jedna kila, u Hrvatskoj 10 kuna. U Mađarskoj imamo kilogram brašna za 2 kune, u Hrvatskoj za 8 kuna. Špageti u Belgiji su 8 kuna, u Mađarskoj 8 kuna, u Hrvatskoj 12. Litra mlijeka u Belgiji je 8 kuna, u Mađarskoj 6, u Hrvatskoj 10. Gorivo u Mađarskoj za domaći narod naravno je nekih 9 kuna. Za strance nam je bilo i 15 kuna, kad smo posjetili. Situacija je jednostavna, znači mora se jednostavno staviti narod koji živi u našoj zemlji na prvo mjesto. Inače, nas jako grde stvari čekaju. Ta neka njihova rješenja da će oni graditi alternativnu infrastrukturu, da. 10 godina, 5 godina, 15 godina, znači ne možete samo tako prijeći na nešto drugo. To je dugi proces planiranja, dogovaranja, ugovaranja, izgradnje, kontrole. Znači, oni zapravo nikakvih rješenja nemaju, nego jednostavno još dublje ulaze u tu jamu i onda daju van prazna obećanja. Mislim, meni je kao građanin žao to gledati. Ja sam znao kam ovo ide,
Ja sam još u prije nekoliko mjeseci, mislim da je bio 4. mjesec, kupio drva za ovu zimu. A što će brojni naši građani koji nemaju tu opciju, koji žive u stanovima, koji imaju ili struju ili plin, čije cijene eksplodiravaju? Strašno, mislim, što nas čeka. Evo. Žao mi što jednostavno to doživljavamo. Ponavljam, pozivam građane, ako žele dostojanstveno živjeti, neka ne računaju na strane centre moći, na PIXSELL, ne znam na koga, vrijeme je da dođe do promjene strukture u Hrvatskoj.